Braćo moja, ajde na samom početku da ocijenite ovaj skin dole u komentarima od 1 do 10, što se mene lično tiče, ovaj skin zaslužuje čistu desetku i vjerujem kad bi došao u originalnu verziju Stumble Guysa, a ne modovanu ko što ja danas igram, da bi sigurno bio novi special skin. I normalno kad ste već dole ostavili komentar usput i lajkujte video, pa idemo braćo moja, 7 lajkova na ovom klipu, bolan, lupte subscribe svi vi koji ste novi i upalite to zvonce. A sad je došlo vrijeme da konačno zaigramo sa ovim brutalnim skinom. Prva mapa, ledena mapa, ljudi moji, pogledajte vi patke šta radi, znači patka je luda 100 na sat, buraz moj, au, stani Roki, ona je prebrz, onaj burazer je tamo prebrz, ali probat ću da ga prestignem, bravo, pa ovo nema nigdje, vidi ovo, pa ljudi moji, da li mene neko se zapraćao, šta se ovdje upravo desilo, znači, pa ne šuti, najbolje da šuti, halo bolano, otkud ovoliko čoveče grudvin, pa u životu svom nisam vidio ovoliko grudvina na ovoj mapi, znači ovo je se nešto pokvarilo očigledno, ali nema veze, samo ovo da još izbjegnemo i to je, znači ja kad dođem do ovdje buraz, ja već računam da sam ovo prešao, bravo, šuti, dobro je, hop, skoči i to je, idemo dalje. Druga mapa, block dash, znači lagano buraz, nekom najdraža mapa, a nekom najgora mapa, razumiješ, kako ko voli i kako ko hoće, razumiješ, polako moramo da koncentrišimo, već je dvoje ljudi ispalo što je odlično, peo, šta je ovo, šestero, halo, još samo dvoje da ispadne i to je to. Au, buraz, ali ovdje padaju, pa ovo nije normalno, pa buraz, znaš šta se dešava, ne vezi, dobro je, super, pa ja sam već u finalu, pa kad prije čovječe. Ona prva runda je koji trebala nešto, druga uopšte nije, a treća izgleda tek neće, zato što je Space Race mapa u pitanju, znači buraz, pa zašto od svih mapa je morala baš da bude ova, ali nema veze, ja ću ovu da pređem lagano, vjerujte mi, hop, skoči tu, polako, idemo sad ovamo, tako je, pa idemo sad tu, op, dobro, znači pa sad skačemo ovdje i lagano, znači ja mislim da sam prvi, op, dobro, e sad, ovdje sam vidio da postoji neki trik, kao, razumiješ, bukvalno da se odbacite ovako, ali kao što ste vidjeli, ja sam failo, bravo, što nadine konju jedan, znaš kada ću sad preći, pa neću nikad, sad sam zadnji, 100% sam zadnji, možda i nisam, čekaj, jel ovaj pao, jel ovo jest izgleda je pao, bravo, ne vidim nikog ispred, ljudi, jel moguće ovo, gdje su ova braća? Pa jel ja sam ovdje igram, šta se ovo dešava? Znači, očigledno da igram s nekim nubovima teškim, ali to je još bolje za mene, zato što ću odmah, znači, krunu da dobijem, znači, lagano je sad gdje bi ovo moglo da bude, i također ima, slušajte me sad ovako, znači, ima life hack na ovoj mapi, bukvalno ovako se bacite tu sa strane i tačno vas punuje tamo gdje finiš, razumiješ? Eto, sad ste nešto naučili i od Šonadina brata, ovo je laž, ljudi, ovo ne radi, ja sam izgubio. Ovo ne radi, alo, ovo je najveća laž, pa ja vidio čoveče, ja pročito, znači, burazer da ovo funkcionše. Al sad izgubi. Ja vama ljudi moji objasnit ne mogu koliko dugo nisam igrao ovu mapu, znači to nije normalno buraz, ja sam zaboravio da ova mapa i postoji ovdje, dobro, idemo ovamo, bravo, dosta od mene, ajte sad vi, halo, op, dobro, dosta sam otkrio, ajde, bravo, to je to ljudi, halo. Op, dobro je, pa pređe lagano, burazeru moj, kakav sam ja master, pa ovo nije normalno. Evo još jedne patke ljudi moji, znači pogledajte ovo, da li će prići, jao majmuna, pa ja sam ispao isti majmun malo prije, šta ja pričam čovjek? Pa danas su mape sve jače od jače, znači bolje ne može, a možda i može, sve zavisi bilo, znate kako bi moglo biti bolje, kad bi ja biro, to bilo odlično, ajmo sad ovdje sa strane. Bravo, odlično, sad tu skočimo, ma to je super, vidi ovog šta radi, halo, buraz, ovaj lik je ozbiljan, znači moram da ga prestignem, ali izgleda da to nije moguće, opa, ipak je moguće, on pokušava tu neke trikove, nešto sa strane, da preskače ovo, ali mu ne ide, očigledno, mislim, dobro mu išlo do jednog momenta, halo, evo ga opet, kad prije konj jedan, šta je ovo, kako čovjek igra, ali nema veze, ovaj put ću stvarno da se potrudim i neću bukvalno ništa eksperimentat, nikakve trikove, nikakve zezancije. Znači malo prije u Space Race-u da nisam bukvalno ono eksperimentu, onaj mit, razumiješ, ja pobjedio. Paint Splash Buraz, prebrutalna mapa, ali mi nije mapa za finala, znači najiskreniji da vam budem i ja mislim da ovu braću neću uspjeti da stignem ovdje nikako. Gledaj ti ono, gledaj ti ono, joj brate moj kako ljudi igraju, ja ne mogu da vjerujem. Znači ako sad ovdje faila to će da meni baš odgovara, ajde molim te failuj, pa nema, ovaj čovjek ne failuje nigdje, znači ni onaj njegov drugi burazer, jedan je failo, bravo, bravo, možda ipak postoji šansa ljudi da ja nekog ovdje prestignem, a? Jao, pa ako ovako budem igrao, znaš kad ću koga prestiš, pa sad ću zadnji završiti, eto, sad ću... Ma ništa od ovog ljudi, ništa od ovog, znači nema teorije da ja ovu braću pobjedim, nema šta, bolji su, svaka im čast. A šta ako je problem možda u boji skina, a? Da promijenim boju pa možda mi bude sretniji skin, razumiješ? Možda konačno pobjedim sa novom bojom, ali istim skinom, razumijete? Evo na primjer ova plava, razumiješ? Ja se sa ovom bojom mogu da kamufliram na nekoj mapi, razumiješ? Da budem nevidljiv i da prosto oni ne mogu da me vide kad ja uđem u finish. Ma i ja pričam gluposti da valja, humble stumble, idemo sad ljudi, full concentration, znači pogledajte ovo, ajmo samo double jump, hop, onda ovdje lagano, pa double jump, bravo, pa i ovdje double jump, bravo, ovdje će taman ovako ovaj zid da se pomjeri kad ja naiđem, znači sad ću da se dobro uozbiljim da prvi završim, znači ajmo, hop, skoči tu, bravo, ljudi, ne vidim nigdje nikog, znači ovdje u blizini sebe, op, ima jedan burazer, međutim ja sam ovdje prvi, znači masterski, braćo, oni nisu svjesni protiv kojeg profesionalca sad trenutno igraju. Evo još jednog burazera, ima isti skin koji ja i čak je u istoj boji, nemoj pas, bravo Rocky, kako je se burazer izvukao, ej ja smotan da valja, pa ja ne mogu da vjerujem. Sljedeća mapa, Jungle Roll, idemo, samo jako, samo hrabro, mislim da sam konačno naučio onaj double jump tamo sa strane, ali ne želim da eksperimentišem u ovom videu, ni sekunde vidio ovog, opet još jedan prebrz burazer, kako je ono uradio, čovjek, bukvalno ljudi, je 3 puta iskoristio ovaj double jump, razumiješ, znači, halo Rocky, da molim te, zaustav se, ama nema teorije, ja ovog burazera, ako stignem, men svaka čast, ali čisto sumnjam, prosto ne vjerujem, znate kako se kaže, idemo, ipak ga stižemo ovdje, lagano, e majmun, izgleda njemu dobro ide desna strana, ali lijeva mu ide malo slabije, hop, dobro, idemo, ej, eto ga, pao je, to je to, ja sam ovdje sigurno prvi i sigurno, znači prvi finalista, idemo sad ovdje malo sa strane, pa ćemo malo ovamo, razumiješ, znači, hop, neće valjda prije mene završiti, neće, očigledno, znači to je to, lagano. Ponovo Space Race mapa i koje su sad šanse da mene ovdje ništa ne udari, znači pa ne mora mene ništa udariti, ja ću sam da faila, opa, dobro je, checkpoint je bio tu, odlično, ovo ljudi moji nisam očekivao, lagano, idemo, te ljudno zezne se, molim te se zezni buraz negdje, znači eto udar tu glavom, padni, znači halo, ma nema teorije, znači evo sad moraju se pojaviti neko i bolji i brži od mene na ovoj mapi, razumiješ, znači nema šta, sad ćemo da vidimo, hop, dobro je, nije on uspio, idemo tu, molim te, dobro, gdje li će ovaj burazer da ide, ajde, odo ja desno, pa šta puklo, mislim, kud puklo da puklo, znate kako kažu, i jao, finiše skroz lijevo, nema od ovog ništa, znači, bukvalno sa ovim skinom danas ja izgleda neću ni jednu da pobjedim, pa ja ne mogu da vjerujem, deba ljudno, mogao sam pustit međede jedan. Ljudi moji, ništa izgleda, ništa nema krune danas sa ovim skinom, ali bože moj, pa ne može svaki video biti kruna, razumiješ, ako ništa drugo, barem sam došao do finala svaki put, razumiješ, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro, poj braćo.